Bosna. Bosna je zemlja moja. Ona je zemlja moji snova. Zelene rijeke, velika polja, redu s ljubav i sloboda. Sve to moja zemlja ima i nesebično pruža svima. Gdje god da krenem, uvijek ću znati svojoj domovini da se vratim. Mojoj domovini danas recitirali su mališani iz Sarajevskog vrtića Čuču. Uma i Džan su bili naši gosti, ali ne samo oni, djeca su danas sa nama širom Bosne i Hercegovine ovih dana. Djeca su slikala, pravila čestitke, recitirala, pjevala sve u čast Bosne i Hercegovine, u čast njene nezavisnosti. Djeca su naša najveća snaga. Zbog djece uvijek činimo sve. Zbog njihove budućnosti borimo se danas, a borili smo se i u prošlosti. Posebnu tugu uvijek osjećamo prema nevino ubijenim žrtvama rata, prema djeci čiji je život prekinut u igri dok su trčala ili se bezbrižno smijala. Životi su im uzimani u dahu, na pola izgovorene riječi, na pola započete igre. Djeca su tokom agresije na Bosnu i Hercegovinu najčešće ginula od snajpera, granata ili su zajedno ubijana sa svojim roditeljima. U ime onih koje više ne možemo vratiti, u ime onih koji bi bili naša generacija i danas ovdje stojali sa nama, bili naši drugovi, bili doktori, bili novinari, bili profesori, bili naše kolege, mi stojimo hrabro i časno i sjećamo vas. Oprostite nam što vas nismo mogli sačuvati, ali naša srca su uvijek sa vama i uvijek ćemo misliti na vas, jer dio vaših života zauvijek će ostati u našim mislima. Rođena moja domovino, Bosno i Hercegovino, oprost nek bude ti ljubav i most, prkos i ponos, najdraži gost. Rođena moja djedovino, rijekom ti polje opasano, s planine pjesme čuje se glas, u inat postojiš i kad ne bude nas. Uvijek i sve činimo ime djece i za njihovu, odnosno budućnost svih nas u kojoj će ipak njima ostati nešto dobro od nas. Sa nama danas odgajateljica vrtića Čuču, Dženeta Kapetanović. Dobar dan, dobro nam došli. Sretan nam dan nezavisnosti. Dobar dan, bolje vas našli. Hvala vam što ste nas ugostili. Dok ti živi, živeću i ja. Ovo su riječi kojima učimo djecu od malena, je li tako? Da. Ovo je dan koji budi posebne emocije. Nove generacije ne znaju mnogo o onome što smo naše generacije prošle i došle, ali teško je danas govoriti o svemu, a da evo vidim suze u vašim očima. Ma, morate biti jednostavno ponosni. Raditi sa djecom je neki posao gdje zaista morate voljeti da biste to radili. Ja radim sa njima već 2 godine i to je nekako najljepši posao koji možete raditi svaki praznik. Pa i 25. novembar, pa evo i 1. mart donese nešto posebno, jer oni istražuju, pitaju i traže odgovore. Traže dosta toga. Šta im kažete? Pa znate kako, to generalno krene od neke probe gdje oni prave male svoje priredbe.
Nažalost, zbog sad ove situacije sa ovim virusom nismo imali mogućnost odlaska u bilo koji drugi vrtić ili neku posjetu. Bili smo fokusirani na svoju grupu i da za svoje drugare napravimo neku malu priredbu, kao što su oni već i recitovali svoje pjesmice. Jako sam ponosna na njih jer njih zaista sve zanima. Oni bi dosta toga da nauče, da znaju. Dječaci to pretežno idu kroz nogomet, traži fudbalere, da oni saznaju nešto o njima, dok djevojčice bi to kroz neku starinu, narodnu nošnju, čilime i sve ostalo. Dakle, sve ono što je naše. I moderno i tradicionalno. Pa trudimo se, trudimo se. To je naša domovina i zašto im ne bismo pokazali najbolje iz njih. Dio današnjeg dana je i jedna posebna kampanja koju je pokrenula Haja televizija, Korijen zemlje moje. Mi smo od ranoga jutra bili u mnogim bosansko-hercegovačkim gradovima i ja sam jako ponosna na činjenicu da smo uspjeli od ranoga jutra svugdje ostaviti taj korijen, posaditi jedno novo drvo i istaknuti značaj onoga što će nam koristiti i čuvati nas u budućnosti, a ipak ostaviti jednu trajnu uspomenu, evo, na 29 godina nezavisne Bosne i Hercegovine. Vi ste također bili dio naše akcije. Da, djeca su ispred naših vrtića sadili u petak, jer ne radi je dan. Mi smo sadili u petak, djeca su bila jako oduševljena. Prije toga su imali naravno probu, a nakon toga su već počeli da sadi, bili su jako oduševljeni. Mi to već praktikujemo, nije nama to prvi put. Mi smo to već radili u blizini naših vrtića, pogotovo naših vrtića na Alpašinu, gdje smo radili pošumljavanje skupa sa nekim organizacijama i djeca su zaista uživali. Hvala vam. Dakle, jedan korijen više za više dobra na ovom tlu. Vi ostajete sa nama da se družite. Ja vidim da je njima jako ugodno. O, da. Kako kaže učiteljica, uvijek nadgleda ovaj dio. Vi im se možete pridružiti. Možemo im nešto malo pripomoći. Pomoć uvijek dobro došla. Ja sam vidjela jedan buketić pa sam pitala za koga je. Ti si rekla da je za mene, ali iz... Stoca. Iz stoca. Iz stoca, ljubičice, za mene. Hvala ti od srca. Ja bi te tako rado izljubila, ali malo ćemo ovako. Može? Da. Hvala. Ovo je naša Bosna i Hercegovina. Ovo je, evo, kako smo rekli, svaki kamen, korijen onoga što je naše. Hoćemo li se ne pridružiti, djeci? Hoćemo. Može. A zašto da ne? Zašto da ne? Se njima ne bih najviše. Uvijek. Uspješnost poslovanja bosansko-hercegovačkih kompanija BH Telekoma, dakle, ček, samo da se ja namistim ovdje sa njima. Prepoznate naravno i zbog toga smo danas svi zajedno, danas u ovoj jedinstvenoj ideji da slavimo praznik Dan nezavisnosti Bosne i Hercegovine. Ima li jedno mjesto za mene? Da. Mogu li ja kod tebe? Mogu. Pa divno. Divno. Hvala. Hvala. Mi danas idemo i na novu priču. Dakle, lijepo je vidjeti neke nove generacije, a naša ideja je bila i da se prisjetimo kako su se to naše generacije nastojale družiti, kako smo nastojali svi zajedno zaboraviti te strahote rata i kako smo svi zajedno pronalazili snagu i spas u nekim novim kreativnim idejama. Hor Princes Krofne bio je mjesto okupljanja. Učiteljica klima glavom, svi jako dobro poznajemo. Idemo vidjeti kako je to sve bilo kada su tek počeli, kada su ostvorili svoja vrata i kada su djeci rekli ovo je vaše sigurno utočište.